sve ovo što se dogodilo u Haškome sudu još nas više motivira da s jedne strane inzistiramo na utvrđivanju i promicanju povijesne istine, a s druge strane da se okrenemo budućnosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Hrvati u Bosni i Hercegovini nisu gosti, nego su njezin konstitutivni narod, koji u konzumiranju svojih suverenih prava ne želi ništa drugo nego mir i ravnopravnost s Bošnjacima i Srbima. Hrvati u Bosni i Hercegovini nisu bili i neće biti nacionalna manjina. I nisu ničim zaslužili da ih iko takvima smatra, niti će to dopustiti. Hrvati su u Bosni i Hercegovini stoljećima živjeli, žive i živjet će i dalje. Lijep pozdrav. Poruka je to koju je predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović odaslala s Pantomčaka, gdje se susrela s više od 240 predstavnika Hrvata iz Bosne i Hercegovine. S Hrvatima u BiH sljedeći će tjedan biti i premijer Andrej Plenković. Ide u svojevrsnu misiju smirivanja. Naime, zabrinuti su zbog mogućih posljedica osuđujuće presude Haškog suda šestorici njihovih bivših vojnih i političkih čelnika. Stoga su naši gosti, zastupnici u Europskom parlamentu, u Dubrovniku Dubravka Šuica, u Briselu Tonino Picula. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Dobro večer. Dobro večer. Gospođo Šuica, u kojoj će mjeri ove haške presude utjecati na unutarnje odnose u Bosni i Hercegovini, ali također i na odnose između Bosne i Hercegovine i Hrvatske? Pa sigurno da će odnosi unutar Bosne i Hercegovine biti uvjetovani ovim presudama. Međutim, naš interes i sav naš napor ide k tome da Hrvati u Bosni i Hercegovini nastave normalno živjeti, da postanu konstitutivni narod. Ali naravno, prije nego što postanu to i prije nego što se okrene u budućnosti, moramo razriješiti strukturu i sadržaj ovih presuda. I stoga pozdravljam i ono što je predsjednica danas rekla, a posebno pozdravljam što će premijer Plenković sljedećeg tjedna posjetiti naše Hrvate u Mostaru i u Bosni i Hercegovini. Nadam se da ćemo naći neko rješenje. Pozdravljam i najavu moguće revizije, iako ne znam pravno je li to realno i moguće, ali sigurno da treba iskoristiti sve pravne i sve političke mehanizme i dokazati i pokazati da ove presude nisu prihvatljive, pogotovo veći njihov dio, onaj dio koji se odnosi na Hrvatsku državu, apsolutno neprihvatljiv. Gotovo je nemoguće da nam netko piše povijest na način da Hrvatska sudjelovala u udruženom zločinačkom pothvatu, a isto tako i niz je drugih detalja iz ovih presuda koje tek trebamo iščitati, koje su za nas netočne i neprihvatljive. Gospodine Picula, evo, gospođa Šuica je spominjala pravne i političke mehanizme vezane uz moguće osporavanje dijelova ove presude. Zapravo, što Hrvatskoj stoji na raspolaganju? Koliki politički i pravni prostor imamo? Pa po svemu onome što se može čuti i po mišljenju mnogih relevantnih pravnih stručnjaka, ali ne samo njih, presuda je konačna. Međutim, mislim da bi trebalo prije svega djelovati politički. Kada govorimo već o odnosima Hrvatske i njezinog neposrednog okruženja, uvjeren sam da Zagreb ne bi trebao mijenjati svoje vanjsko-političke prioritete. Ova presuda svakako će jednim dijelom utjecati na odnose u regiji, međutim čini mi se da Hrvatska mora nastaviti sa svojom politikom aktivnog regionalnog pristupa otvorenim žarištima i naravno promovirati svoju politiku dobrosusjedstva. Čini mi se da to moramo ne samo zato što smo članica Europske unije i NATO, preuzeli smo naravno i određenu političku odgovornost zbog toga, nego zato što smo kao država izloženi doista zapadno-balkanskom prostoru koji je ovoga trenutka još uvijek dobrim dijelom nestabilan i u previranju. Što se tiče odnosa prema Bosni i Hercegovini, čini mi se da Hrvatska bi trebala učiniti sve da funkcionalnost Bosne i Hercegovine i položaj hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini
puno više ovisi onome što se može napraviti danas i sutra, a daleko manje da ta situacija ovisi onome što se događalo pre 20 i nešto godina. Gospođo Šuica, u kojoj će mjeri nakon ovih haških presuda Hrvatska, recimo to tako, biti možda blokirana u svojoj regionalnoj politici? Tu nije u pitanju samo Bosna i Hercegovina, već je tu i onaj treći dio, nazovimo to tako, dejtonskog trokuta Srbija. Nema razloga da Hrvatska bude blokirana, da bače morate voditi računa da smo mi punopravna članica Europske unije i da su nam otvorene velike mogućnosti. Ono što treba napomenuti je da je Europska unija trenutno i vanjska politika Europske unije je okrenuta prema jugoistoku Europe ili takozvanom Zapadnom Balkanu, koji naravno spada i Bosna i Hercegovina. I u govoru o stanju Unije predsjednik komisije Juncker je ove jeseni u rujnu najavio puno veći angažman oko proširenja i to nam sve ide u prilog. Mi imamo kao vanjsko-politički prioritet broj 1 Republike Hrvatske jest Bosna i Hercegovina i jednakopravnost svih triju naroda s posebnim naglaskom na jednakopravnost Hrvata koji u ovom trenutku nisu ravnopravni. Ono na čemu mi radimo i inzistiramo, posebice mi u vanjsko-političkom odboru Europskog parlamenta, jest da učinimo sve, uvjeriti sve aktere da se promijeni izborni zakon u Bosni i Hercegovini na način da Hrvati biraju Hrvate. I to je ono što je bitno, to je ono na čemu inzistiramo i to će pomoći i doći će, ako se to dogodi, a vjerujem da hoće, jer se sljedeće godine događaju izbori u Bosni i Hercegovini, mogu se dogoditi samo po novom zakonu i to samo može doprinijeti pomirenju i onome o čemu smo na početku govorili, a to je boljoj budućnosti Bosne i Hercegovine kao suverene države. Gospodine Picula, u kojoj mjeri zapravo ta promjena izbornog zakona može dovesti do pomirenja u Bosni i Hercegovini, pomirenja između naroda? Pa sve ono što zapravo ne samo zagovara, nego i realizira Bosnu i Hercegovinu kao složenu višenacionalnu zajednicu u kojoj se na optimalan način ostvaruju konstitutivna prava njezinih naroda, ali naravno i građanska prava, a ta dva principa nikako ne bi smjeli biti u opreci, može pomoći Bosni i Hercegovini da se konačno dogodi ono čega ovoga trenutka u Bosni i Hercegovini nema, a to je konsenzus. Povremeno mi se čini da kada govorimo o europskoj budućnosti Bosni i Hercegovini ima puno više onih koji podržavaju takav pristup u europskim institucijama nego u samoj Bosni i Hercegovini. Izborni zakon svakako je visoko na listi prioriteta koji trebaju biti adaptirani doista novonastalim okolnostima i ukoliko se to dogodi, ja sam siguran da će onda i izborni rezultati u Bosni i Hercegovini odražavati jednu vrstu realnosti koju će pomoći institucijama da se stabiliziraju. Međutim, za tako nešto nema jamstva. Evo, svjesni smo da čak godinu dana prije samih parlamentarnih izbora kao da je kampanja u punom jeku i čini mi se da sva pitanja se izrazito politiziraju, ali riječ je naprosto i o odluci Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koji bi svakako trebalo poštivati. Ako ništa drugo, znamo kako to izgleda kada se odustaje od odluka Ustavnog suda. Imamo situaciju u gradu Mostaru gdje nisu provedeni lokalni izbori, rekao bi prije svega na štetu samih građana Mostara, ali jednako tako to govori i o razini institucionalne spremnosti Bosne i Hercegovine da se uhvati sa daleko značajnim zahtjevima koji će sigurno doći na njenom putu prema naravno višim stupnjevima pridruživanja Europskoj uniji. Gospođo Šuica, evo mnoge institucije u Europskom parlamentu, odnosno u Europskoj uniji, ističu da je uloga Hrvatske u europskom putu Bosne najvažnija, Bosne i Hercegovine najvažnija. Sad pak imamo i ove presude u kojima dijelom stoji, spominje se i hrvatski politički vrh koji je prema toj presudi bio vezan uz događanja u Bosni i Hercegovini, uz ratna događanja. Je li sad ovdje riječ o svojevrsnoj šizofrenoj situaciji i kako je nadići? Čudna je ta situacija, ali vraćam se na ono da smo punopravna članica, da odlučujemo na isti način kao što odlučuju ostale punopravne članice Europske unije i da ćemo iskoristiti sve mogućnosti da dokažemo
obzirom da smo NATO vezani i obvezani hrvatskim ustavom, da Hrvati u Bosni i Hercegovini žive normalnim životom i da osjećaju Bosnu i Hercegovinu kao svoju državu. Dakle, što se tiče tih presuda, o njima će još biti govora. Očekujem i govor pred Vijećem Ujedinjenih naroda, gdje će sljedeći tjedan biti naša predsjednica. Još će biti govora o radu Haškog suda. Ja razumijem da su presude gotove i konačne, ali isto tako razumijem da će o tome još biti razgovora. I za nas kao Hrvatsku i za nas kao Hrvate je apsolutno neprihvatljiv taj te objede i način na koji se pokušava uvući hrvatski vrh u vrijeme tih događanja u Bosni i Hercegovini. Dobro. Nemojte zaboraviti da je Hrvatska stotine tisuća izbjeglica muslimanske vjeroispovijesti ili Bošnjaka zbrinula u Hrvatskoj, hrvatskim hotelima diljem Jadrana, u Zagrebu, u svim područjima Hrvatske, da je po međunarodnom pravu sva oprema, oružje dopremano kroz Hrvatsku državu, da je Hrvatska država pristala da se formira Federacija Bosne i Hercegovine kao suverena država. I to su sve argumenti koji nama idu u prilog i ja ne vjerujem da ćemo imati problema oko kredibiliteta da bismo dokazali i pomogli da Bosna i Hercegovina postane suverena europska država. Ja vjerujem da jedini način da se stanje u Bosni i Hercegovini smiri jest da oni budu ozbiljno na europskom putu i da to shvate sve tri sastavnice njihove vlasti i naravno i manjine. I završno pitanje za gospodina Piculu. Kakvim ocjenjujete sadašnji odnos Europske unije, europskih institucija prema problemima koji se događaju, koji su prisutni u Bosni i Hercegovini? U čemu je vidljiv angažman Europske unije na pomirenju naroda u Bosni i Hercegovini? Doista ne možemo optužiti Europsku uniju da nije proaktivna kada je riječ o Bosni i Hercegovini. Naime, Europska unija svakih nekoliko godina predstavi novu generaciju svoje politike prema nama susjednoj zemlji s ciljem da se odblokiraju interne prepreke i blokade. Međutim, jednako tako svakih nekoliko godina ona tiho napusti ta sidra jer ta politika nije dala rezultate. Čini mi se da možda najbolje o poziciji Bosne i Hercegovine, kad govorimo o njezinoj europskoj perspektivi, govori izjava šefa komisije Jean-Paula Junckera, koji je na neki način digao moratorij kada se govori o idućem proširenju Europske unije, jer je govorio o perspektivi zapadno-balkanske šestorke. Međutim, vrlo jasno naglasio da je, nažalost, Bosna i Hercegovina od tih šest zemalja negdje na samom začelju. Za to ima, naravno, puno dokaza. Međutim, kažem, ne treba prestati biti proaktivan, ali treba svakako izbjegavati greške koje je i međunarodna zajednica, ali i Europska unija napravila u Bosni i Hercegovini. I s ovim zaključimo našu večerašnju emisiju. Gospođa Šuica, gospodine Picula, hvala vam na uključenju u temu dana. Hvala. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav.